Nakon Kristijana Stojanovskog i Sixpacka na pozornicu u dvorištu Vegije izišli su županjski hard rockeri Opća opasnost. Na glazbenoj sceni su već punih 18 godina. Iako su se i bili povukli scene, Opća opasnost se nije nikada raspala, te odrađuje nekoliko prigodnih nastupa 2002. i 2005. godine, a kako kažu, sebi zagušta. Stari fanovi Opće opasnosti ostali su im vjerni, a svake godine je baza obožavatelja rasla. Vidjevši potporu koju uživaju i omiljenost svojih pjesama, band se odlučio prije 2 godine ponovno okupiti te osječkim koncertom gdje su nastupili kao predgrupa bendu White Snake vratiti na scenu u velikom stilu. Nakon 5 objavljenih albuma i jedne prošle godine objavljene kompilacije najvećih hitova, fanovi s nestrpljenjem očekuju nove pjesme Pere Galića i ekipe. Posljednji spot bio im je onaj za pjesmu Tri rijeke koju su snimili sa Zoranom Mišićem. A večeras na UFO pozornici nastupaju osječki Vortex, Kajmera, Raptor, Vajfikar Preto te Molten Core iz Kutine, zagrebački Bravement i Decomposing Entity te Magma iz Beograda. Od poznatijih posljednje večeri festivala na redu su nastupi Queens od Minimal Techno, novosadskih Pero Deformero poznatih po neobičnoj kombinaciji turbo folka i progresivnog metala. Vrhunac večeri bit će nastup kontroverznih poljskih death metalaca Bemont iz Danjska.